Projduću srijedu pred 20 ljeti je umro Demetar Metro Karal. Rodjeni Borištovac se je jako zalagao za gradišćanske Hrvate u Beču. Tako rekoć drugi dom u Beču mu je bilo Hrvatsko gradišćansko kulturno društvo u kom je imao nekoliko funkcijov, a na kraju onu predsjednika. Njegovoj inicijativi je zahvaliti nekoliko projektov. Časopis Hrvatskog gradišćanskog kulturnog društva u Beču Put, školska sekcija društva, Mladi tancuješ i pipljići ili Hrvatski Kiritov u Pemskom Prateru. Ovo su samo neki projekti, kje je pokrenuo pokojni Demetar Karal. Rodjen 26. oktobra 1924. ljeta u Velikom Borištovu je Metro Karal jur u mladi ljeti došao u Beč. U HGKD-u je u 1950. ljeti preuzeo funkciju blagajnika, kašnje kulturnog referenta. Od 1970. do svoje smrti 1991. ljeta je bio predsjednik Hrvatskog gradišćanskog kulturnog društva. Osebujno mu je na srcu ležao Hrvatski bal u Beču, čiji organizator je bio. Zalagao se je i za oficijelno priznanje gradišćanskih Hrvatov u Beču. Kad je 1989. ljeta bio govor o konstituiranju Narodnog savjeta za gradišćanske Hrvate, je Demetar Karal potribovao u njem mjesto i za HGKD. Situacija je takova da danas moramo reći jedan tretji dijel gradišćanskih Hrvatov u Beču živi ili posluje. Mislimo mi da bi bilo potrebno da imamo najmanje 2 mjesta da bi se mogli za te stvari u velikom brinuti. Grad Beč je odlikovao Karala srebrnim časnim znakom za njegove zasluge u vezi s očuvanjem hrvatstva u Beču. On se je ali iskrbio za plodne vjeze med Hrvati u Austriji, Ugarskoj, Slovačkoj i u Hrvatskoj. Demetar Karal je umro 23. februara 1991. ljeta. Pokopan je u Velikom Borištovu.